Dobar dan, dragi trećaci. I danas se družimo na času bosanskog jezika. Za današnji rad će vam biti potrebna čitanka, sveska za bosanski jezik i pribor za pisanje. Na slici, djeco, vidimo dječju sobu. Kako ona izgleda? Tako je, izgleda neuredno. A šta je tu neuredno? Tako je, na krevetu je zgužvan papir i bačena knjiga. Na podu su također bačeni papiri i neke knjige. Radni sto je neuredan, a na prozoru stoji otvorena knjiga. Da li ove stvari treba tu da stoje, djeco? Naravno da ne. Pogledajmo sada drugu fotografiju iste sobe. Koja je razlika? Tako je, ova soba je u potpunosti sređena. Šta zaključujemo? Zaključujemo da je soba sa druge fotografije potpuno sređena i da tako treba da izgleda vaša soba. A šta je sa sobom sa prve fotografije? To je soba koja je neuredna i tako ne bi trebala da izgleda vaša soba. Da biste lakše sredili svoju sobu, djeco, ja sam za vas pripremila plan čišćenja sobe koji će vam pomoći da i vaša soba izgleda kao soba sa druge fotografije. Plan je sljedeći. Prvo, vratite svoje igračke na svoje mjesto. Zatim, prljavu odjeću smjestite u korpu za prljav veš. Zatim, izbacite đubre iz kante za smeće. Zatim, složite sve svoje čiste stvari pa ih lijepo poređajte u plakar. Sve olovke, bojice, flomastere i blokove stavite na svoj radni sto. I na kraju namjestite svoj krevet. Mi ćemo danas raditi jednu pjesmu koja govori o jednom dječaku koji nije vodio računa gdje stavlja svoje stvari, pa je ostajao bez njih. Pjesma nosi naziv Neposlušne stvari. Prije nego čujete pjesmu, poslušajte nešto o njenom autoru. Grigor Vites rođen je u mjestu Kosovac 1911. godine, a umro je u Zagrebu 1966. godine. Bio je srpski i hrvatski pjesnik, dječji pisac i prevodilac. Pisao je poeziju za djecu i odrasle, priče i prozu za djecu, slikovnice, igrokaze. Najpoznatija djela su Hvatajte lopova, Iza brda plava, Plava boja snijega, zatim pisao je duhovite pjesme među kojima su najpoznatije Novosti iz poderane vreće i A zašto ne bi. A sada poslušajte pjesmu. Neposlušne stvari. Ma šta je s mojim čarapama? Jesi li ih gdje vidjela, mama? Da, vidjela sam jednu bijelu vranu gdje ih nazuva jutros na tavanu. Olovčica mi je sinoć ovdje bila, a sad je nema. Gdje li se samo skrila? Ah, da, sjećam se. Mačak je svom pokojnom djedu pisao pismo, a gdje ju je metnuo, to vidjeli nismo. Šal sam ovdje negdje ostavio. Reci, mama, gdje bi on sad bio? Jutros prođoše dva šarena zeca. Kažu, treba im za put do mjeseca. Sada ćemo malo porazgovarati o pjesmi. Pa da krenemo. Kakvog je karaktera ova pjesma, djeco? Tako je, ova pjesma je šaljivog karaktera. A ko vodi razgovor u pjesmi? U pjesmi razgovor vode majka i sin. O čemu oni razgovaraju?
Oni razgovaraju o dječakovim stvarima koje on ne može da pronađe. A zbog čega ne može da pronađe svoje stvari? Dječak ne može da pronađe svoje stvari jer ih nije stavljao na svoje mjesto. Rekli smo da je ovo šaljiva pjesma. Pa šta je to šaljivo u majčinim odgovorima? Šaljivo je to što je vrana obuvala dječakove čarape. Mačak je pisao pismo, a 2 zeca su uzela dječakov šal zato jer im je trebao za put do mjeseca. A šta je majka željela poručiti sinu takvim odgovorima? Majka je željela poručiti svom sinu da mora voditi računa o svojim stvarima kako ne bi ostajao bez njih. Hajde sada da naučimo nešto novo. Kada čitate neku pjesmu ili priču, važno je da jasno izgovorite svaku riječ i da se svi glasovi dobro čuju. Intonacija je osnovni ton i jačina glasa u izgovaranju riječi i rečenica. Riječi koje nose osnovni smisao teksta i dijelove rečenica koje izražavaju jaka osjećanja čitamo glasnije. Primjer intonacije u ovoj pjesmi je kada dječak pita zabrinuto majku: ma šta je s mojim čarapama? Zatim kada majka šaljivo odgovara: a gdje ju je metnuo, to vidjeli nismo. A vaša sveska za školski rad bi trebala da izgleda ovako. A za domaći zadatak ćete imati da izaberete da li ćete naučiti pjesmicu napamet koja se nalazi na 62. strani u vašoj čitanci ili ćete napisati u svesci nekoliko rečenica zašto je važno brinuti o svojim stvarima i prostoru u kojem živiš i učiš. Stigli smo do kraja ovog nastavnog sata. Nadam se da ste uživali. Do sljedećeg susreta, ostajte zdravo i čuvajte se. Pozdravlja vas vaša učiteljica Azra.